Gdje su ovi naši? Dole. Gdje su dole? Pa trčali. Dujić u kut idemo s amburatorom. Amburator? Ja rekao, Amburator. kim ja? S amburatorom. Evo ga, skino ga. Da. Stanite, idem tu s boka. A možete vi kako stisnuti. Opa, Vojić skino. Vojić. Gledaj koji hit, a, bajs. Bajs. Svega.